1 kilogram. Voli jesti zvjezdače. Ljudi ga vole uzimati iz mora jer su jako zanimljivi. Žela. Najčešće se naseljava u Sredozemno i Jadransko more. Ima veliku glavu, jaku čeljust, snažne čeljusne mišiće i čvrsti oklop. U prosjeku teži 115 kg. Ugrožena je zbog izlova njezinog oklopa, zato što se od njezinog oklopa rade vrijedni materijali. Zimi zbog smanjene temperature uvlače se na morsko dno gdje prezimuju ukopane u pijesak. Glavata žela je mesojed, hrani se spužvama, meduzama, ježincima, mekušcima, školjkašima, rakovima i ribama. Bačvas je jedan od najvećih puževa Jadrana. Kućica mu je bačvastog oblika, po čemu je i dobio ime. Vrlo je velika i krhka. Kućica je sivo žučkaste do smeđe boje. Živi na dubini od 10 do 150 metara. Danju je uglavnom zakopan u pijesku, a noću lovi. Tijelo puža je bijele boje sa crnim pjegama. Puž bačva zakonom je strogo zaštićen jer se zbog lijepog izgleda i svoje veličine često lovi i prodaje kao suvenir. Nije jesti. Zanimljivost. Puž svijetli zelenkastom bojom. Puž bačvas je mesojed. Hrani se morskim zvijezdama, rakovima i ježevima. Tijelo mu je crne boje sa žutim točkama ili crtama. Vole jesti puževe i kukce. Mogu narasti do 30 cm. Mogu živjeti do 20 godina. Živi u šumama i u staništima blizu vode. U Hrvatskoj on je zaštićena životinja jer postoji rizik od izumiranja. Morski su konjice vrlo posebne ribe. Izgledaju kao šahovska figure. Plivaju uspravno lako, a ne kao ostale ribe lako. Imaju ljudske nego koštane ploče. Najsporija su morska životinja na svijetu. Mušjarci nose mlade, a ženke polažu u njegovom trbuhu. Vole toplije more, a žive na morskom dnu. Brane se protiv grabeživaca, pošto mijenjaju boju. Imaju 54 vrste na svijetu. Smeđi medvjed. Smeđi je medvjed sisavac. On je najveća europska zvijer. U Hrvatskoj ih ima oko 900. Oni su vežderi, vole jesti med, meso, nekad i lane, šumske plodove i biljke. Vole se kupati i vole vodu. Odlični su plivači, trkači i penjači.
Žive u Gorskom Kotaru na planini Dinari. Izgled. Snažno tijelo s grbom na leđima. Velike kanđe koje nikad ne uvlači. Male oči, velika glava. Ima 42 zuba u ustima. Oni idu spavati zimski san. Ženka na zimu okoti mlade. Mladi na svijet dolaze bez krzna i slijepi. U Hrvatskoj je strogo zaštićen. Ugroženi su zato jer ljudi sjeku drva i šume i tako im ostaje sve manje prostora za život. Sredozemni šišmiš živi u porodicama slobodnorepaca. Živi u pukotinama u stijenama. On je sisavac. Među najbržima je u Europi. Jede kukce. Europska unija ga je zaštitila jer su počeli izumirati. Zanimacija je zato što može pojesti od 500 do 1000 kukaca. Listavi ibis. Listavi ibis je srednja velika ptica. Tamno smeđe boje sa zelenkastim očajem. Teška je do 1 kilograma, a raspon krila je do 1 metra. Roditelji zaklanjaju mladunce od sunca jer mogu umrijeti kad su na jakoj vrućini.